Pedijatrijska kardiologija, novi red. Sve izmjerene vrijednosti su u granici normale, zarez, nalaz uredan, točka. Ventilacija pluća, dvotočka. Naznačene opstruktivne smetnje ventilacije na razini velikih dišnih puteva, točka. Test bronhoopstrukcije nakon tjelesnog opterećenja negativan, točka. Tijekom boravka dječak nije imao tegobe, točka. Pacijent je upućen na dijagnostičku obradu zbog bolova i stezanja u prsnom košu, točka. Tegobe već duže osjeća, te smo učinili kompletnu kardiološku obradu, točka, novi red. Strukturna građa srca je uredna, točka. Učinjena je ergospirometrija, zarez, tijekom napora nije osjećao subjektivne tegobe, zarez, nije zabilježena aritmija i test bronhoopstrukcije nakon tjelesnog opterećenja je bio negativan, točka, novi red. Kompletna kardiološka obrada je uredna, zarez, ne nalazi se bolest srca kao razlog tegoba, točka, novi red. Kontrola u nadležnoj ambulanti, zarez, uputiti po potrebi, točka, novi red. Bol u prsištu pri disanju, točka. Kraj diktata.